Oni koji ne praktikuju Božju riječ bit će uništeni. I Božje djelo i riječ su tu da donesu promjenu u vašem umu. Njegov cilj nije samo da vas natjera da to razumijete ili čak prepoznate. To nije dovoljno i to nije sve. Ako ste u stanju primiti, Božja riječ je lako razumljiva, jer veći dio je napisan ljudskim jezikom, ono što Bog želi da razumijete. I činite je nešto što bi obična osoba trebala biti u stanju razumjeti. Ljudi moraju iskusiti sve vrste istine u Božjoj riječi. Moraju je dublje tražiti i istraživati. Ne smiju čekati i uzimati ono što je dato, inače će biti ništa više od besplatnih jahača. Ako znaju istinu u Božoj riječi i ne praktikuju je, neće je voljeti i na kraju će biti uništeni. Ono što Bog sada govori vrlo je jasno, transparentno i odlučno. I Bog ističe toliko stvari na koje ljudi nisu pomislili. On otkriva mnoga različita stanja u kojima se čovjek može naći. Božje riječi su sveobuhvatne, jasne su kao svjetlost punog mjeseca. Čovječanstvo može vidjeti mnogo stvari, mora pokušati postići provođenje njegove riječi u djelo. To je ono što čovječanstvu zaista nedostaje. Čovjek mora iskusiti sve vrste istine u Božoj riječi. Mora je tražiti i istraživati dublje. Ne smije čekati i uzimati ono što je dato, inače će biti samo slobodni jahači. Ako poznaju istinu u Božjoj riječi i ne primjenjuju je, neće je voljeti i na kraju će biti uništeni. Himna koja proglašava Božje riječi, zasnovano na riječi, svezak jedan. Pojava i djelo Boga. Kad jednom shvatite istinu, trebali biste primijeniti u praksi.